Zovem se Jan, a ovo su zimske radionice. Ne, nisam se ovako brzo odlučio na koju ću stranu, ali za potrebe snimanja... Ovdje se nalazi preko 40 radionica, a vi birate na koju god želite ići. Inače ne znam baš svirati, ili bar nisam znao do sad, jer na koju god dođete radionicu, tamo se nalaze ljubazni voditelji koji će vam objasniti što god želite. U ova dva dana naučio sam piliti, lemiti, svirati, slikati, a ovdje sam dospio pukim slučajem. To je to od ove godine. Režija, pusti B-roll. Žao mi je što nisam uspio više radionica posjetiti. Možete birat sve od oslikavanja, izrade privjesaka, nakita, suvenira, igračaka, magneta, piljenja, lemljenja, sviranja, izrade cvijeća, oslikavanja bočica pa do origamija. Ne mogu vam sam ni to sve nabrojati jer je redatelj već i sad poludio koliko pričam. Zovem se Jan, a ovo su bile zimske radionice.